Ej bog, današnji dan je krenuo na jako neočekivan način. Malo prije 1 ujutro mi je uletio tata sa 3 susjeda u dvorište sa zvučnikom, pijačom, klopom i radili su feštu kod nas u dvorištu. Sam su došli vami, evo sam se narazilo za pit i jede se, pije se uz pjesmu, to je to. Tako da, noć prije sam ja legao spavat, prvi put u životu nakon ne znam koliko godina, oko 11 sati, jer sam se ful nekak čudno osjećao i baš je bilo onakao nit bi spavao, nit ne bi, nit bi išao negdje, nit bi išta radio. Pa kao aj sam ću dati spava da ujutro budem malo odmorniji i to je to. Ali naravno da se to nije odvelo tako, već je išlo kroz malo udarniji način, kroz pjesmu i tako sam ja na kraju legao oko 4:30. Danas je mala velika gospa, nekakva ne znam nije točno koja, ali u biti nema nikoga u gradu, evo jedan čovjek šeta gradom i to je to. E sad, osim što je velika gospa ili mala gospa danas, ne znamo prosjetno na tome, ja sam dođem i sviram. Danas se slavi i Rokovo, točnije Sveti Rok, nebitno, neko to slavi, neko ne, u selu u kojem se trenutno nalazim, sve to slavi. Selo se zove Krivaj i evo iza mene je šator, ljudi se već tu čekaju da se skupi na večer baš dosta ljudi i da ja i Marko tu večera sviramo, sorry, ja vas uopće ne vidim, ne znam kakvi mene. Sad ja i Marko moramo slagati razlaz tu u šatoru, a večera će tu biti dernek i masa ljudi, pa ne znam više šta bi tu rekao, to je to. Okej. Ovo tu je Bursik. Kod njega stalno sviramo. Ovo je za YouTube. Neće reći Bog, naravno se stidi, a? Ana, pozdrav YouTube. Bog. Evo i drugi se skida pred mene. Se oblačimo i krećemo svirat, evo, kroz par minuta. Već je skupilo malo ljudi, 1:30 ujutro sviramo, pa za sad nema toliko ljudi, ali nije ni krenula večer, tako da skupit će se do kraja večeri. Šta se dogodilo? Trebali smo svirati do... Stvarno stala, direkt meni izgledala. Trebali smo završiti do 2 sa sviranjem, ali je bila apsolutno top atmosfera što se vidi na videu. I onda se dogodilo nešto što ne znam da li će vam uspjeti izvući iz kamere video da vidite šta se točno dogodilo, jer mi se iz nekog razloga obriso video. Nadam se da nije oštio kameru jer ću nekoga. Ako uspijem spasiti video pokazujem kako su svi pali na Moniku koja je sve živo počela hvatati tu da ne pada. Jer je apsolutno sva naša živa oprema počela parati, klavijatura i laptop i mikseta valjda i ovaj... Sve, znači nema stvari koja nije padala. Da, katastrofa. Katastrofe. Sad smo u procesu spremanja kablova i svega u auto i to je to. Završili smo zato što je počeo neki fajt i glupi bez veze. Nemojte to ljudi rad, dođite i feštajte, zabavljajte se, tražite pjesme, a nemojte se tući i gurati. Danas su mi zalili harmoniku, strušili su mi harmoniku, u tenise su mi ulili pive, iskupčali su nam tamo struju, pol razlasa nam je krepalo. Apsolutno su danas sve moguće napravili što su mogli valjda. Sunce sija, radujem se suncu ja. E, a mogu ti sam reći da sam ti zaštitna i sve od pive, znači ja sam samo mak sve digla i držala, a on je po meni mak sve zalio u tenisu, mak sam hodala. Da. Negdje iza nas se nalazi čovjek koji mi je nadimak Paj. Pa ne. Pa ne. A, pa može i pa, čovjek je pao jedno 17 puta večeras, sam se prelavi i izad jednom čuješ klupu neko da je pala i smije samo krvi vidi da on pao. Pa ga svi dižu, pomažu. U jednom trenutku smo samo odustali od pomaganja jer apsolutno je počeo perat abnormalan broj puta. I onak vidimo da je pao i sam se svi pogledamo i kao... Dobre, on se digne i to je to. Bajla ke bajla la luna, bajla ke bajla mi amor. Ja ne mogu vjerovat da si ti sic, znači neo, istrpan. Marko. Znači, ja i Monika nosimo stvari u auto, razila se da idemo na svirku, ja i Marko sviramo u Krivaju. Ja i Monika nosimo ovo jer je veliko, nosimo skupa i kaže mama, šta da nosim, bilo šta da uzmem, kao u auto, ali stavljamo razlas. Nema siceva, izgleda sam siceve, a? Ne snima. I ona kraća da nese ovo i Monika gleda u nju, mama šta radiš ti, Janak šta kao? Ja pogledam, veli pa šta je? Pa makni to šta su ostavila tu. Novazi to nazad, dađi mi sic. Isuse bože, koja stikate. Ja sam te dva donio. Kakve si ti budale, ja ne vjerujem. Isuse bože. Bravo, to je to. Da ona mene rekla da će me čekati do 6 ujutro.